Ansambl Antifonus sada već tradicionalno uveličao je Brođanima pred božićno vrijeme. Nisam odolio Antifonusu, naše stare goste koje su nas svaki puta do sada iznova uveseljavali fantazijskim izvedbama pone prije stare glazbe. Tako i ovaj puta su pripremili zapravo repertoar koncert sastav Bachovog moteta i jednog od veličanstvenih glazbenih dijela sakralne barokne glazbene literature koje je karakterističan evo za velika područja, za velike europske metropole, to je Vivaldijeva Gloria, tamo gdje postoje zborovi, gdje postoje orkestri, to se redovito izvodi. Mislim da je ovo prvi puta da se ovo glazbeno djelo izvodi u Slavonskom Brodu. Ansambl je ove godine vodio ruski dirigent Dmitri Sinkovski. I'm a student of Tomislav Facini. Student sam Tomislava Facinija na Zagrebačkoj muzičkoj akademiji i velika mi je čast večeras izvesti božićni koncert s divnim zborom ansambla Antifonus. And Christian Baroque Ensemble. U drugom dijelu koncerta izvedene su izgubljene hrvatske božićne pjesme u aranžmanu Tomislava Facinija. Vidim zapravo da ga i ova stručna profesionalna javnost sve više prepoznaje. On je šef dirigent zbora Hrvatske radio televizije i zapravo čovjek koji radi fantastične stvari, koji ima izvrsnu imaginaciju, vrlo je maštovit, darovit, veliki poznavatelj i stare glazbe, ove povijesno osvještene, ali i svega onoga što radi. Zapravo, evo, meni je stvarno izuzetna čast, pa mogu reći više užitak i zadovoljstvo nego posao radite s takvim ljudima. Adventski i božićni koncerti tako su postali tradicija u crkvi Presvetog Trojstva. Dogodilo se da nekoliko puta su oni već nastupali u biti, ali evo je zbor Hrvatske radio televizije tri puta nastupao u zadnjih 5 ili 6 godina zapravo za Božić. Zapravo plod je to, rekao bih, dugogodišnje suradnje i povjerenja koje njeguju dvije ustanove, kazališna koncertna dvorana, Ivana Brlić Mažuranić i Hrvatska radio televizija s jedne strane, Antifonus s druge strane. Nastavak je ovo dugogodišnje suradnje kazališno koncertne dvorane i Franjevačkog samostana. Drago nam je da evo još večeras nastavljamo u ovom ciklusu božićnih koncerata u našoj crkvi. Evo, zahvaljujemo prvenstveno koncertnoj dvorani Ivana Brlić Mažuranić koja je ponovno organizirala kod nas i ovaj drugi koncert Antifonusa koji evo već nekoliko godina za redom dolazi u našu crkvu i uljepšava evo ovu našu atmosferu pred Božić. Osobito evo kad su takve skladbe u pitanju koje će se večeras izvoditi, zasigurno da je naša barokna crkva pravi ukras takvim skladbama. Naša Franjevačka crkva više puta se pokazala i sigurni smo pre svega u akustičnoj vrijednosti ovoga prostora, ali evo, zahvaljujući i Pater Guardijanu koji ima izuzetno sluha za glazbu, zapravo te naše potrebe zapravo omogućuje da od ove godine bude crkva puno bolje osvjetljena. Ona je fantastično zagrijana, ponovo imamo na raspolaganju ove dodatne prostore koje nam služe kao garderobe u samome samostanu. A ljubitelji glazbe nadaju se da će se suradnja i nastaviti u buduće.